Pozdrav, ja sam inspektor Antonio i danas ću vam predstaviti Volkswagen Tiguan iz 2018. godine sa pređenih 112.000 km. Pozdrav je u urednom stanju, također je sve uredno servisirano u ovlaštenim servisima te dolazi u bogatom paketu opreme, a od opreme bi vam izdvojio prednja LED svjetla, naravno svjetlo za marlu, također vjetrobranskom staklu imate i kameru, predivne aluminijske naplatke, naravno krovne nosače, stražnja LED svjetla, te stražnji senzori za parking. Pokažem prtljažnik, prtljažnik je stvarno dosta prostran, sve uredno kako i treba biti i ovdje imate utičnicu od 12 V i do 180 W. Također stražnja klupa vam je preklopna, znači imate ovdje ručicu koja se povuče i sjedalo se preklopi, naravno i lijeva strana također se cijela preklapa, kod toga nema problema. Također povučete ručicu i sjedalo se vrati. Isto sve iza stvarno u urednom stanju. Sve kako treba biti, ovdje imate USB priključak, također još jednu utičnicu 12 V te individualni klima uređaj. Vozilo smo ispitali dijagnostičkim uređajem, te nam ne pokazuje nikakve greške, sve lijepo zeleno svijetli, što je i bilo za očekivati. Bude vam i samo vozilo upalio. Pa da čujete kako lijepo pali i radi. Naravno dolazi sa automatskim mjenjačem DSG i također stvarno odličan. Evo ga. Stvarno sve uredno kako spada. Evo, doprem iznutra bi vam izdvojio naravno. Se napomenuo opet DSG mjenjač. Također imate auto hold, automatsku ručnu, te ovdje za start stop. Ovdje imate ekran na dodir. Naravno kožom presvučen upravljač, sva četiri električna podizača sa stražnom blokadom, te grijanje retrovizora i električno pomicanje, automatska svjetla. Ovdje imate pedalice, F1, plus i minus. Pa kad želite malo i vi ručno možete mijenjati brzine bez problema, naravno multifunkcijski volan, te imate automatsku dvozonsku klimu. Ovdje imate još za AUX, samo malo da vam se zoomira, evo ga za AUX, dva USB priključka, te još jednu utičnicu 12 V do 180 W. Ovdje imate dva cup holdera, naravno naslon za ruku, sve lijepo uredno kako i treba biti. Stvarno vozilo za svaku preporuku, odličan obiteljski auto, a vrlo lagan zapravo za voziti, parkirati sve ostale stvari. Evo, vozilo će biti već danas oglašeno na Neostar platformi i ja se nadam da se što prije vidimo na probnoj vožnji. Pozdrav!